Kako su oni vjernici koji naprave posvećenje do kraja, sve do smrti, začeti Svetim Duhom i računa ih se pripadnicima velikog prvosvećenika, tako su praslike i prikazale, jer leviti općenito ne primaju sveto ulje pomazanja koje predstavlja Sveti Duh, nego samo žrtvovatelji, svećenici. Ti su svi bili poškropljeni sa uljem pomiješanim s krvlju, da se pokaže da je Sveti Duh dan članovima Krista, jedino zbog prolijevanja krvi. Prvo, žrtve Isusa Krista za njih, opravdavajući ih, i drugo, njihovog zavjeta na sužrtvu sa Kristom, polažući svoje živote u njegovoj službi. 2. Mojsijeva 29.21. Pomazanje prvosvećenika bilo je pak nešto drugo i predstavljalo je jedinstvo, sklad izabrane crkve, jer to je pomazanje došlo samo na onoga koji je imao služiti kao glavni svećenik, jedino na Arona prvo, ali na svakoga od njegovih sinova, kako su oni nasljeđivali službu prvosvećenika, da mi mogu posluživati u službi svećeničkoj. 2. Knjiga Mojsijeva, 28. poglavlje, 41. redak i 40. poglavlje, 13. i 15. redak. Krista Isusa, našeg gospodina, kao glavu crkve, koja je njegovo tijelo, Bog je pomazao uljem radosti, to jest Sveti Duh, povrh ili iznad tvojih drugova ili sunasljednika, pod članova kraljevskog svećenstva. Bilo je sve izliveno na njega i od punine ili izobilja njegove svi smo mi primili, i to milost za milošću. Bio je neopisivi dar da nam je bilo oprošteno i da smo bili opravdani kroz zaslugu njegove žrtve. Da, gotovo je za ne povjerovati da smo mi bili nazvani njegovim sunasljednicima u kraljevstvu i da je naše posvećenje bilo zapečaćeno sa škropljenjem krvi i ulja i da smo došli pod pomazanje naše glave. Gospodin je vodio proroka Davida da nam opiše pomazanje i kako je svo bilo izliveno na našu glavu i mora teći dolje k nama od njega. Psalam 133, 1. do 3. stih, 45. psalam 7. stih i Luka 4.18. Članovi crkve su braća čiji duh potiče da žive zajedno u jedinstvu. Svi koji su jedno s glavom moraju biti u suglasju sa sučlanovima njegovog tijela crkve. I jedino srazmjerno tome oni primaju Sveti Duh pomazanja. Bilješka kaže, vidi svezak 5. ove serije, 9. poglavlje, kraj bilješke. To sveto ulje pomazanja predstavljalo je Sveti Duh i prosvjetljenje koje on daje svima onima koje Bog prihvaća kao probne članove tog kraljevskog svećenstva, novog stvorenja, od kojih je svaki zapečaćen ili obilježen, ili označen sa Svetim Duhom koji mu je dan, kao što je već pokazano. Svima koji su tako označeni Svetim Duhom kao potencijalni članovi novog stvorenja, Gospodin je zasigurao. Oni nisu od svijeta, kao što ni ja nisam od svijeta, nego sam ja vas izabrao, naravno iz svijeta, i odredio vas da vi idete i plod donosite, te da plod vaš ostane. Kad biste bili od svijeta, svijet bi volio svoje, a pošto niste od svijeta, nego sam vas ja izabrao iz svijeta, zbog toga vas svijet mrzi.
Evanđelje po Ivanu 15. poglavlje 16. i 19. redak i 17. poglavlje 16. redak. Premda svijet može do jedne određene mjere razabrati te znake posvećenja, mi ne trebamo očekivati divljenje ili priznanje svijeta, nego da će oni umjesto toga smatrati te dokaze Svetog Duha na novim stvorenjima kao dokaze slabosti i mekušnosti. Svijet cijeni i odobrava ono što bi bilo označeno kao kršan i odlučan život, ne pretjerano pravedan. Naš nam Gospodin objašnjava zašto svijet ne bi odobravao njegove sljedbenike. Naime, zbog toga što tama mrzi svjetlo, zbog toga što bi standard njegovog kraljevskog svećenstva za misli i riječi i postupke bio uzvišeniji nego standard čovječanstva općenito, pa bi stoga, čini se manje ili više, osuđivao njihov pravac postupanja. Umjesto toga, svijet želi da ga se odobrava i da mu se ulaguje, i što god u bilo kojoj mjeri baca mrlju na njega, do te je mjere izbjegavano i suprotstavlja mu se. To neodobravanje svjetovno mudrih iz nazovi kršćanstva sačinjava dio ispitivanja kraljevskog svećenstva. I ako njihovo posvećenje u najboljem slučaju nije bilo od srca, njima će toliko nedostajati zajedništvo svijeta i oni će toliko žudjeti za njihovim odobravanjem da neće uspjeti izvršiti u ispravnom duhu žrtvovanje zemaljskih interesa koje su oni poduzeli. Neće uspjeti biti svećenici, stoga promašit će biti novim stvorenjem. Međutim, na račun njihovih dobrih namjera, Gospodin ih može provesti kroz vatrene kušnje za uništenje tijela koje oni nisu imali revnosti žrtvovati. Stoga oni mogu biti smatrani dostojnima udjela u blagoslovima i nagradama velikog mnoštva koje će izaći iz velike nevolje da služi pred prijestoljem na kojemu će malo stado sjediti sa Gospodinom. Posvećenje nema samo dva dijela, naime čovjekov dio potpunog predanja i Božji dio potpunog prihvaćanja, nego osim toga ima element napretka. Naše posvećenje Gospodinu, iako mora biti iskreno i cjelovito, da bi uopće bilo prihvaćeno od njega, ipak je popraćeno sa relativno malom količinom spoznaje i iskustva. Mi stoga trebamo rasti svakodnevno u posvećenju, kao što rastemo u spoznaji. Naša su srca u početku bila ispunjena, izbacivši van svu samovolju, ali kapacitet naših srca bio je mali. Kako ona rastu, kako se proširuju, posvećenje mora držati korak s time, ispunjavajući svaki dio. Stoga apostol potiče, punite se duhom. I nadalje, neka ljubav Božja razlivena u našim srcima i izobiluje sve više i više. Priprema učinjena za to proširenje naših srca izražena je u riječima otkupiteljeve molitve za nas, posveti ih istinom svojom. Tvoja je riječ istina. Ivan 17.17. Riječ ili poruka od Boga, mudrost Božja kroz Krista, bila je ta koja je počela očitovati prema nama božansku naklonost i koja nas je korak po korak vodila do točke posvećenja. I sada ta ista riječ ili poruka od Boga kroz Krista treba proširiti naša srca isto tako kao i ispuniti ih. Međutim, premda je na Bogu da pruži istinu, to jest da nas ispuni i posveti nas, na nama je da očitujemo to posvećeno stanje srca u kojemu ćemo mi gladovati i žeđati posvećujućom istinom. Hranit ćemo se njome svakodnevno i tako biti u stanju jačati u Gospodinu i u snazi njegove moći. Nije dovoljno da mi napravimo posvećenje Gospodinu. On ne želi samo kandidate za novo stvorenje. Oni moraju biti prorešetani, uvježbani i probani da donoseći i razvijajući različita obilježja karaktera, svako obilježje biva podčinjeno temeljitom ispitivanju lojalnosti Bogu kako bi se tako osiguralo, budući ispitano i iskušano u svemu,
da ta nova stvorenja budu nađena vjernima onome koji ih je pozvao i tako biti smatrani dostojnima da uđu u slavne radosti njihovog gospodina sudjelovanjem u prvom uskrsnuću. Kada to opravdanje za zajedništvo donese mir sa Bogom, tako i sljedeći korak potpunog posvećenja gospodinu, svakog interesa i stvari života, svake nade i ambicije, mijenjajući zemaljske nade i ambicije i blagoslove za nebeske ponuđene novom stvorenju, donosi veliko i veličanstveno olakšanje, veliki spokoj srca, kada sve više uviđamo i uzimamo si izuzetno velika i dragocjena obećanja koja je Bog dao novom stvorenju. Ta su obećanja ukratko obuhvaćena u jednome da onima koji ljube Boga sve surađuje na dobro, onima koji su pozvani po njegovom naumu, Rimljanima 8.28. To je drugi blagoslov u pravom smislu tog izraza. Ali ne da je popraćeno sa izvanjskim očitovanjima tijela, nego što uvodi naša srca u duboki spokoj, u potpuno pouzdanje u Boga i dopušta srdačnu primjenu na sebe izuzetno velikih i dragocjenih obećanja Svetog pisma. Zbog razlika u temperamentu, biti će nužno različitih iskustava u povezanosti sa tim potpunim posvećenjem. Nekima će potpuno predanje gospodinu i shvaćanje njegove posebne brige za njih kao članova buduće izabrane crkve donijeti samo zadovoljavajući mir, spokoj srca, dok će nekima mnogo veselije prirode to donijeti živahnost, radosti i hvale i slavljenja. Trebamo imati na umu te razlike u prirodnom temperamentu i suosjećati sa onima čija su iskustva drugačija od naših, prisjećajući se da su i među 12 apostola postojale različite, da su postojale slične razlike, da su neki, posebno Petar, Jakov i Ivan, bili više otvoreniji od drugih s obzirom na sva njihova iskustva, uključujući ona pedesetnice. Neka se braća veselije i živahnije naravi nauče umjerenosti koju je apostol pohvalio i neka se braća koja su po prirodi suviše hladni i obični mole i traže još veće cijenjenje i veću slobodu i obznanjivanju hvala onoga koji nas je pozvao iz tame u svoje čudesno svjetlo. Imajmo na umu da su Jakov i Ivan, dvojica koju je gospodin posebno volio, nazvani sinovima groma zbog njihove revnosti i naglosti, trebali najmanje jednom prilikom opomenu i ispravljanje po toj osnovi, da imamo na umu kakvog su oni bili duha. Evanđelje po Luki, 9. poglavlje, 54. i 55. redak. Apostol Petar, još jedan od ljubljenih i revnih, s jedne strane bio blagoslovljen zbog svog brzog priznavanja Mesije, ipak jednom drugom prilikom je bio ukoren kao protivnik zbog krivo usmjerene revnosti. Ipak gospodin je izrazito pokazao svoje cijenjenje toplog, žarkog temperamenta te trojice, u biti oni su bili njegovi bliski pratioci. Jedini koje je uzeo sa sobom na goru preobraženja i u sobu gdje je ležala djevojka, Jairova kćerka, koju je naš gospodin probudio iz smrtnog sna. I oni su bili također njegovi posebni pratioci, malo bliži od drugih, u Getsemanskom vrtu. Pouka iz toga za nas jeste da je revnost ugodna gospodinu i da znači bliskost s njim, ali da uvijek mora imati strahopoštovanje prema glavi i biti vođena njegovom riječju i duhom.